Jedan dana do 11. CMC festivala izvođači poručuju. Jedva čekamo krenuti put Vodica. Objavljena karta do prošlosti. Novi album Opće opasnosti. Ivici Pepelku dodijeljena velika zlatna plaketa. Brojimo još sitno do koncertnog spektakla Gorana Bare i Majkina Šalati. Porto Morto i Roko čekaju vas u novom autogramu. Tjedan dana dijeli nas od 11. CMC festivala. Više od 40 izvođača uskoro kreće put Vodica, a kako teku posljednje pripreme, otkrili su nam na zajedničkom druženju. Mi smo uglavnom spremni, jako je dobro, jer na putu smo. Na putu smo stalno, sve je pripremljeno, torba se samo zamijeni drugom torbom koja je pripremljena kući. Tako da, jer iz daleka idemo, pa mi moramo malo ranije krenuti da bi stigli na vrijeme. Pa, ja sam to sve pripremila već. Znaš, sve imam i robu imam. Znam da neću imati plesače, da neću imati ništa na bini, da će biti sama, tako da su te u stvari gotova. Da samo čekam da odem dolje. Svi se veselimo jer svake godine nam bude stvarno ludilo, zabava i prioritet bude da se svi družimo i dobro provedemo, a onda nešto i otpjevamo i zasviramo. Naravno smo spremni, veselimo se, uzbuđenje raste iz dana u dan, znamo da će biti dobra fešta i naravno najbolji festival u Hrvatskoj. Poznati su i headlineri CMC festivala: Severina, Magazin, Alen Islamović te DJ Lorenzo, Begini, Ljubavnici, Tara, Koktelsi, Klapa More i Bracera Band 7. i 8. lipnja zabavljat će publiku na dvije pozornice. Evo jedno čekam, ja sam se poželio Vodica, ja sam kao klinac ljetovao tamo. Ja uvijek kažem da su moji koncerti to jedna mala moja biografija koju pričam, još ispričam nešto svog vremena, još dok sam bio u Divljim jagodama. Preko Bijelog dugmeta i moje solističke karijere. Moja solistička karijera bila bogata i sa grupom 4 asa ovdje iz Zagreba, tako da će to biti jako, jako dobar koncert. Svakako je dobra stvar za CMC festival da dolaze renomirane velike zvijezde i baš mi je drago evo da će oni biti ove godine dio festivala. Također, mislim, šta reći, velika je čast nastupati pred toliko ljudi, to je definitivno velik događaj za sve posjetitelje i za sve one koji uživaju hrvatskoj glazbi. Što se tiče samog CSI festivala, sve što više i više ide, sve više i više najbolje. Pa doista će to biti fešta za pamćenje i evo, stvarno smo sretni zbog toga i biti dio te priče je doista ponos i veselje, radost, što drugo možemo reći. I dok se jedni već tradicionalno vraćaju u Vodice, drugi će upravo na ovogodišnjem izdanju festivala debitirati. Pa samo dobre stvari su mi rekli ljudi od CMC festivalu. Mislim da je jedan najvećih festivala kod vas u Hrvatskoj i da su uvijek super izvođači, da je uvijek dobra energija, da je sve top, top, top. Ja sam jako uzbuđena, prije svega kad sam vidjela sve te izvođače, kad sam vidjela da ću stati na pozornicu sa velikim hrvatskim glazbenicima i stvarno velikim hrvatskim imenima. Mogu reći da već sad imam laganu tremu, zato što stvarno nije lagano stati na tu pozornicu prvi put nakon toliko godina što sam pratila festival i gledala i zamišljala jednog dana sebe na toj pozornici. Jako se veselim festivalu. Da, drago mi je da su ljudi zapravo čuli Da volim glazbu. To je zapravo i bio nekakav moj prvi odabir kad je bila škola u pitanju. Prvo sam krenula u glazbenu školu, a onda u ovu, samo nekako put te odnese u druge smjerove. Međutim, super mi je drago da sad kad, ajmo reći da je posao da se ustabili, ja imam već veliku djevojčicu koja je završila i fakultet, sad se mogu posvetiti onom što volim, a to je glazba. Iz grada koji je već 10. godinu domaćin festivala poručuju: dobrodošli. Vodice su itekako spremne za CMC. Sad je to postao jedan band, znači Vodice su poznate po CMC festivalu. CMC festival je poznat po Vodicama. Izuzetno nam je drago da takve legende hrvatske muzike kao što je Alen, kao što je Severina dolaze po prvi puta u Vodice i sve ide u tome smjeru da je svake godine sve bolje i bolje. A Vodice su divno mjesto, vrlo bogato turistički, čak i porodičnog tipa, mada ona neka druga strana tamo, zelena plaža, ona pripada mladima i nekim žurkama na plažama. Tako da Vodice imaju svega, imate naravno i divnih otoka, Kolomurter, može dodati na Slapove Krke, svega ima, restorana, diskoteka, šta god hoćete. Što se tiče samog festivala, mogu reći da je to za mene jedini festival koji je vredan pažnje. I da ja ne bi nastupio na nijednom festivalu, nego samo na tome. Zašto?
Zato što nema nikakve nagrade, nema opterećenja, nema ničega. Ima predstavljanje pjesme, pa ako se ljudima pjesma svidi, dobro je. Ako se ne svidi, Bogu hvala, opet dobro. Drago nam je da nam je ovo već peti nastup na CNC festivalu i kad se sjetim onog prvog nastupa, to jest kad smo dobili poziv da bi se mogli tu pojaviti, bili smo prestravljeni, nismo znali šta nas može čekati, ali mi smo dali sve od sebe da se pokažemo u najboljem svjetlu. Još kad smo skužili da festival daje toliko, ima takvu širinu da se možemo predstaviti toliko široko, možemo imati neke koreografije, možemo baciti plesačice, plesače, mi se možemo opustiti, odlučili smo se pojaviti svake godine na tom festivalu, to je sad već nama peti i nadam se da ćemo ove godine oboriti rekord sa ludošću kako mi znamo predstaviti se ljudima. Budite dio priče koja traje već 11 godina i vidimo se u Vodicama već sljedećeg vikenda na najvećem festivalu zabavne glazbe u regiji. Nema, nema, nema čega, nema. Novi, željno iščekivani album Opće opasnosti, Karta do prošlosti je tu. Kraj svibnja razveselio je brojne obožavatelje poznatih slavonskih rokera, ali i njih same. Super je, kad smo vidjeli umotan CD u foliju, gotov stigao iz proizvodnje, igra srce drugačije malo. Znali smo da to je, da će to doći, da će to biti jer je sve posloženo i funkcionira, ali stvarno kad dođe, ono kad dobijete poklon, drago vam je, znate da će dobiti nekakav poklon za rođendan, ali kad dođe, drago vam je. Tako da smo sretni što je došlo do toga, što je CD vani i što će publika konačno poslušati sve te nove pjesme koje smo im pripremili. Nadam se da će im se svidjeti. Ako je suditi po reakcijama obožavatelja i glazbenih kritičara koji su se zatekli na nedavnom ekskluzivnom preslušavanju albuma koje je Opća opasnost organizirala uoči njegova objavljivanja, straha nema. Nakon prvog slušanja presuda je bila da se radi o pravom klasik rock albumu. Drago nam je da ljudi o tome divane tako lijepo. Mi smo jedno je sigurno u to uložili opet sebe u tom trenutku maksimalno koliko je bilo, koliko smo znali, umjeli, koliko je tražilo od nas na kraju krajeva. A znam da to publika prepozna kroz ove godine do sada. Se pokazalo da ljudi kuže kad ti taj ili kad nisi. Znači, sada ne govorim što i kako. Tako da me veseli ponovo razgovarati o novim pjesmama, svirati pjesme nove ljudima koji će učiti s nama pjevati kao i sve do sada. Evo, javite nam svoje utiske oko novog albuma, ali vjerujem da će im se svidjeti. Aktualni singl istoimena naziva Karta do prošlosti Opća opasnost predstavit će vodičkoj publici 8. lipnja na CMC festivalu. Predstavljanje albuma planirano je za dan ranije i to na brodu u Vodičkom moru. Brod je ljuljanje, to me malo brine, ali valjda će biti mirno more. Super je prilika, idealna stvar da stvarno na jednom mjestu gdje će biti sve posloženo. Ljudi poznaju, vide taj naš novi proizvod, novi projekt. Tako je bilo i sa rockerom. I rocker je bio promoviran u Vodicama, bilo je jako dobro. Tako da nas posebno veseli, kažem opet, o druženju u Vodicama. Što smo i u programu svakako sa singlom, ali i promocija albuma. Vidjet će se, više čuće se glasnije. A poslije toga nadam se, kažem opet, veselju, druženju s novim pjesmama. Uvijek spremna i uvijek na putu, Opća opasnost večeras nastupa u Dubrovniku, a već sutra su u Otoku u Slavoniji. U dvorani Varaždinske gradske čitaonice Metelo Žegović, poznatom pjevaču, skladatelju i humanisti Ivici Pepelku, Udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata 91. u suradnji s drugim udrugama proizašlim iz Domovinskog rata dodijelila je veliku zlatnu plaketu za njegov cjelokupni rad, kako na glazbenom, tako i na humanitarnom području. Od iznimno bogatog stvaralačkog opusa Ivice Pepelka na dodjeli plakete izdvojeno je da je autor preko 500 skladbi, u čijem se diskografskom opusu trenutno nalazi 14 albuma, a jedini je kajkavac s platinastom pločom. Mnoge njegove pjesme postale su već narodne, poput Kad procvatu jabuke i duhovna pjesma Fala ti Bože za ovaj dan, koju pjeva preko 120 crkvenih zborova. Osim glazbenim stvaralaštvom, bavi se i slikarstvom i kiparstvom, a njegova djela u mnogim su crkvama i kapelama.
Svojim mnogobrojnim nastupima u dvorani Vatroslava Lisinskog snažno je pokrenuo kajkavsku priču te u nju uključio mnoge kajkavske glazbenike i umjetnike, dajući im priliku za osobnom afirmacijom, ali i čitavo kajkavsko kulturnog stvaralaštva. Izniman obol dao je domoljublju skladajući domoljubne skladbe i poeziju koje su postale prepoznatljive najširoj populaciji slušatelja. Imamo se radi, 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 kad da obetam da. To nije igra. Jedan od najiščekivanijih koncerata godine samo što nije počeo. Goran Bare i Majke 1. lipnja zasviraće na Zagrebačkoj Šalati, a popis pjesama koje će najkarizmatičniji rock pjesnik zajedno sa svojim bendom izvesti obuhvatit će hitove iz svih faza Barina stvaralaštva. Izvedbu nekih od hitova iz Barine duge i plodne karijere pratit će i orkestar na aranžmane koje je posebno za tu priliku raspisao Ante Gelo. Spektakularno će biti i u produkcijskom smislu, jer će za koncert biti postavljena pozornica s dvije razine u 3D verziji, a prema publici će voditi i šetnica kako bi glazbenik imao što prisniji odnos sa svojim obožavateljima. Bare kakvog još nismo vidjeli i domaći rock evergreen i kakve još nismo čuli, jamče da će se o prvolipanjskom koncertu na Šalati još dugo pričati. Porto Morto je osmeročlani bend iz Zagreba. Njihova glazba je transžanrovska, a mnogi je opisuju kao pop sa svjetskim prizvukom. Nedavno su izbacili novi album Portafon, a mi smo pokucali na vrata Roku, jednoj od autorskih okosnica benda. Roko, jesi li spreman? Spreman. Da možeš putovati kroz vrijeme u koje bi doba otišao? Prije 5 godina. Koja ti pjesma uvijek podigne raspoloženje? Ne znam, dalje. Omiljeni ritual prije nastupa? 10 minuta solo s bendom u tišini, koncentracija, zbližavanje. A što prvo napraviš nakon nastupa? Odmah pitam sve kakvim je bilo. Omiljeni pjevač, pjevačica ili grupa iz djetinjstva? Pink Floyd. Tko je tvoj najveći obožavatelj? Lisa. U dvije riječi opiši svoj prvi javni nastup. Strah, trema, nervoza, sudbina. Omiljeni crtić? Kralj lavova. Posljednja pjesma koju nisi mogao izbaciti iz glave? Očekujem. Otkrenemo sebi nešto što nitko ne zna. Volim pekmez s kikirikijem. Najbolja stvar koja ti se dogodila ove godine? Dalje. Da snimaš dokumentarac, čemu bi on bio? O muzici i riječima. Kako je izgledalo naše druženje s Rokom i što nam je sve otkrio o glazbi, otkrite u novom autogramu idući tjedan u već poznatom terminu.